Organizirali su mnoštvo događanja na kojima možemo sudjelovati mi djeca, zajedno s roditeljima, pa čak i bakama i djedovima. A i vi odrasli, ako podignete glavu u zrak, zaslučevaš naše dječje poruke, naše želje i naši dlanovi kojima dajemo 10 za dječjih prava u svijetu. Mislim da bi sad bilo najbolje da već jednom službeno otvorimo taj dječji tjedan. Može! Osim nas dvije želi vas pozdraviti u ovakvom velikom broju i naša gradonačelnica, gospođa Antonija Jozić! Draga djeco, dragi roditelji, dragi svi oni koji radite s našom djecom, srdačno vas pozdravljam na otvorenju našeg dječjeg tjedna. Ja zapravo danas ovdje ne bih trebala ništa govoriti. Zapravo bismo svi skupa trebali prošetati kroz našu glavnu ulicu, pročitati poruke djece. Svi bismo skupa možda trebali zastati na trenutak i promisliti što to djeca nama poručuju, što naša djeca žele i zapravo im reći, nije jedan tjedan ovaj tjedan samo vaš tjedan. Vaša je cijela godina, vi ste naša djeca, naša ponos i naša budućnost i mi vas uvijek radosno i dočekujemo, i ispraćamo, i radujemo se svim vašim uspjesima i ponosni smo na to što smo i grad prijatelj djece. Nemojte mi zamjeriti što ću ovaj govor ipak malo u jednom smjeru i usmjeriti prema jednoj posebnoj skupini koja je danas ovdje s nama. Želim čestitati našim mažoretkinjama na osvojenom zlatu na Europskom prvenstvu. Čestitam. Leona Šarića da nas pozdravi i dječji tjedan proglasi otvorenim. Dragi prijatelji, djeco i roditelji, dragi gosti, želim vas sve pozdraviti ispred trećeg saziva Dječjeg gradskog vijeća u Pleternici. Dječji tjedan koji je pred nama bogat je događajima u kojima možemo sudjelovati svi. Od onih najmlađih do onih najstarijih. Veselimo se što u ovom tjednu možemo slobodno izraditi svoje mišljenje, svoje želje i svoje poruke vama odraslima.
U sklopu dječjeg tjedna društvo Naša djeca i dječje gradsko vijeće prikupljat će i humanitarni prilog u akciji Djeca djeci u kutiju koju ćemo premještati po svim aktivnostima. Želio bih sada pozvati našu gradonačelnicu koja nam je omogućila da se ovaj tjedan okreće oko nas, djeca, da zajedno otvorimo ovaj dječji tjedan. Proglašavamo dječji tjedan otvorenim! Što sad? Otvorili smo! Sad, frenice, kreće zabava uz glazbu, uz stihove, uz ples! Thank you.
Kada tiš na naši gaj, za sve nam će robiti. Doktor, nijem to bilo. Jeste mi dobro? Jeste raspoloženi za jednu lijepu priču? Da. Jeste? Dok ja čitam, ovi naši veliki glumci će vam pričat na svoj način. Bajka se zove Kako je guščarica Janica dospjela u školu. Bio djed i bakica. Živjeli su u svojoj kolibici na rubu stare šume. O, hvala Bogu, eto moje guske, usklikne djevojčica. I pripovjedaše im da joj je ta guska već danas poslije podne slivade nestala. Vrativši ostalo jato kući, pošla je da traži tu jednu, te je za njezinim gapanjem sve do sad hodala šumom. Istom se ona ujutro spremila da ode, kad vide oni da gazda ide šumskim putem, pa da već izdaleka viče i prijeti štabom. Jeste se mi zašutili? A jeste raspoloženi za još jednu pjesmicu? Ne. I ujutro i uveče mene mama mije. Voda hladna, sapun teče, meni pravo nije. A kad budem ja velika, a ti mamo mala, bi li ja tebe onda sa sapunom prala? Velika. Sam to, pa ne bi mogao jedno te jedno. Istoči da pa dodijala bi ti. A mogao bi kad bi naučila. Kako ne bilo? Ima puno lijepih knjiga, samo ih trebate pročitati. Ima ih navice, ima kuk. Dobro. Dobro, hoćete sad u knjižnicu malo pešće? Hoćete? Sad će zima doći, hladno vani, lijepo na večer uz peć, čitate knjigu i onda pročitate mami i baki. Ha? Šta kažete? Može. A da čujem sad, šta ste vi naučili, koju vi pjesmu se znate? Ajde, 3, 4. Kad se male ruke slaže, glasice se može, sve se može. Kad zato si ujato, kao da si živ. Kad se malo mali složi, tak se snaga sto put množi, a to znači da jači. Kad se skupimo u zbor, mala iskra Boža skriva, kao tad nije kabila. Hajde zato svi u jato, kao vrat je živ. A šta je nije mora?
uvijek jedna i ovdje imamo jedan sajam. Na tom sajmu možemo susresti sve udruge i sve ustanove koje su u Pleternici svoj rad usmjerile djeci. Možete se tu u naš štandu društva Naša djeca upisati u kazališne radionice. Možete jesti štrudle na štandu od vrtića. Možete isto tako kupiti nekakve masti na štandu od škole i svašta još nešto.